još jedno, pa tradicionalno bosansko jelo ćete nam spremiti, Adila. Riječ je o šarenoj dolmi, jel? Tako se zove jelo. Šta je to zapravo? Pa šarena dolma, kao što vidite, paprike, paradajz, patliđan i tikvice. I vidimo ovdje komad mljevenog mesa. Mljeveno meso, znači ja ću nabrajati sastojke što nam je potrebno za šarenu dolmu. Znači mljeveno meso pola kilograma, 100 grama riže, 150, zavisi od količine koju pravimo, luk, vegeta, so, biber i malo vode. Malo vode. Ulje ne vidim nigdje. Pa meso nam je dovoljno masla, pa ja ne bi, a posle ćemo praviti i zapršku, pa da ne bi to bilo sad previše masno, imaće dovoljno. Ako će ići zaprška, znam to, otprilike bude to, znači tu ide ulje. Ulje, tako je, jeste. Vi ste povrće već pripremili, oprali, očistili, ali tako, otprilike? Jeste, paprike smo izdubili, a tikvice i patluđane ćemo sad i paradajz da izdubili. Može, hoćemo li odmah krenuti, pa ću ja vas malo onako propitivati? Može, evo ja ću za početak da sastavim što nam je se potrebno, znači rižu smo oprali. Sada ćemo luk. Luk, onaj crveni, da, glavica, onako srednja, čini mi se otprilike veličine. Znači da ćemo otprilike ove kaščice male, ja ću staviti 2 vegete, 1 soli i 1 bibera. Odlično. I možda jedna mala šoljica vode, da nam meso ne bi bilo čvrsto i bit će razabranije i sočnije. Naravno, ruke smo oprali kao što i treba. Ja sad ovo moram ovako sve rukama izmiješati. Izmiješat ćemo sve fino da se sjedine i začini i luk. Evo, ispala nam jedna mala krupnija, odvojit ćemo luka. Za koje prilike pripremate ovo jelo? Ili onako i češće možda čak? Pa sad nešto često baš i nije, a recimo kao dijete pamtim uvijek te bajrame. Mama bi uvijek za bajram pravila, ako se bajrami potrefe na ljeto, ona uvijek je pravila šarenu dolmu, dok zimi prije nismo to tako imali ko sad sve u prodavnici. Da, da uzmemo to povrće potrebno, paradajz na primjer. Pa i paprike, boga mi, patliđan, da. Uglavnom, ako je bajram, ako se potrefi na ljeto, uvijek je za bajram na sofri bila ta dolma. Evo, ovo smo već sjedinili, pa ću ja sad morat samo otići ruke oprati. Ruke oprati pa da nastavimo. Pa ćemo nastaviti, tako je. Eto. Ruke su čiste, možemo da nastavimo, ja ću da pratim pomno, da učim svaki vaš onako potez i korak. Može, evo ovako za početak, ja ću prvo da malo nasolim ove paprike sa vegetom. Pošto su one malo slatkaste, onda ih uvijek ovako ja malo istrljam sa vegetom da bude malo ukusnije. I to će da bude kao jedan trik za koji nisam znala otprilike. Eto, znači malo sam više, znači okolo svugdje i onda još malo utrljamo prstom da bi poprimila ukus vegete. Evo. Evo, mene je zanimalo, Adila, šta to znači zapravo šarena dolma? Zašto se zove baš šarena dolma? Hajde, šarenu konta, vjerovatno je povrće, odnosi se na to i zaista jeste, a dolma vjerovatno je punjenje. Pa punjenje, tako. Ja sam tako čula, šareno naravno što je sve šarenilo, različite povrće imamo, a dolma valjda znači, ne znam sad odakle je potekla tačna riječ da ne nagađamo, punjenje. Da, i zbog toga. Zbog toga šarena dolma. Evo da mi nastavimo, što prije jeli završimo, prije ćemo jesti. Tako je. I koliko traje postupak? Čini mi se ne dugo. Pa ne, nije dugo, evo možda je malo oko ovog dubljena patliđana i tikvice, možda tu malo više posla i filovanje, možda nekih 30-35 minuta nam treba da se peče i to je tu. Nije nešto posebno. Evo ovako sad ćemo izdubiti, znači sredinu ovog patliđana. Ovo je jedino malo zahtjevnije. Ovo je sve ovako nožem. Može se i kašikom, ali ja ću nožem. Ostavit ćemo okolo otprilike 2-3 mm, možda da imamo malo tog mesa, da ne bi sad bila samo kora od patliđana. Da. Evo možemo samo kaškom poslušiti za ovo dno dole samo. Evo sad ćemo i tikvicu izdubiti. Je li tako, onako količina povrća ide otprilike od osoba kojima će se posluživati, tako odnosno od broja osoba. Od broja. Da. Mi ovdje imamo malo više povrća, nećemo sve staviti i za 4 do 5 osoba će biti dovoljno. Biti će dovoljno. Tako. Znači, otprilike je to kako trebamo izgubiti. Da. Tikvicu i nafilovati. Sad ćemo jedan krđan. Osjećemo poklopac i ostaviti sa strane, on će nam trebati posle da ga ponovo zatvorimo kad ga napilujemo. Eto, najslađi dio iz paradajza baci. Jeste, ali ga možemo iskoristiti, recimo ako neku čorbicu, supicu, nešto možemo ga iskoristiti, ne moramo sve baciti. To je tu. Od koga sadila, ovo je ovo naučili pripremati. Isto od mame. Sve od mame. Tako je. Mami, rano sam počela spremati, tako da od mame sam najviše naučila. Od strane ćemo ovaj gledale. Koliko često pripremate jela? Inače, da li svaki dan možda kuhate? Svaki dan kuham. Inače, volim spremati, ali svakako treba svaka domaćica bar jednom dnevno, ukoliko postoji mogućnost, mnoge i rade, bar jedan obrok da bude neko kuhanje. Da, da bude frišak, da bude nešto. Tako je, ja kuham svaki dan. Pretpostavljam, to za vas ne predstavlja nikakav problem i to, nego to radi. Zadovoljstvo, zadovoljstvo, volim spremati. Eto, ja ću samo još malo ovako, eto, malo više šarama, nešto posebno. Tako ćemo isto i patlidžan. Malo će ljepše i zanimljivije izgledati, pogotovo ako to djeca jedu, da im to bude malo... Da, s obzirom da je njih teško natjerati da pojedu nešto zdravo, je li tako? Povrće pogotovo. A povrće znamo da je zdravo i da treba da ga jedu. Doduše i mi onako koji smo odrasli, nezdravio i bržoj hrani, ono kad dođe povrće daje. Daj mi nešto da jedem. Ali evo, vremenom kad dobijemo i djecu i sve, onda vidimo koliko su tako. Da, mijenjamo mi naše navike i onda sve ih shvatimo. Šta su nam govorili, zbog čega? Da, jedi to, pusti to, da, jedi, ne, pripremit ću te. I nikad im nije teško, je li tako? I zaista, ono, za svoje djece ti ništa nije teško. Ništa nije teško i još čovjeku bude drago ako pojede to nešto što je zdravo i što treba da pojede. Evo, uskoro ćemo prijeći na punjenje. Čini mi se punjenje će ići dosta brže, ovo dubljenje povrća ide onako malo. Tu malo oduzima vremena, a ovo ostalo ide sve brzo. Eto ga, to je to. Ja mislim da nam tu više može još jedna paprika. Ovako ćemo. I tu jedna paprika i bit će dovoljno. Nju ćemo još malkice sa vegetom usoliti. I evo prećemo na filova. Evo, sad ćemo da napunimo, znači ni previše pritiskati, a ni ostaviti sad nekog prostora da nam bude šuplje kad se skuha. A zašto ne previše pritiskati, jer imamo rižu, riža će da nadođe. Da, ona će se raskuhati. Tako je, evo, bit će dovoljno. A dobro, to dosta brže ide. Ovo ide skroz brzo. Koliko će biti potrebno vremena da se ispečeš? Pa nekih 30 do 35 minuta, dovoljno je mljeveno meso, da se riža fino skuha. Rekao se, bit će na kraju zaprška. Hoćete li dodati vodu ili nešto prije? Hoću, dodat ću jednu šolju vode. Hladne, mlake, vrele? Može i vrela. Ja ću sad dodati hladni, pa nek se postepeno, jer mi je ova zdjela staklena, pa da se to postepeno zagrijava u rerni. Sve zajedno. Tako je. Kako brzo povrće onako svoju boju nekako poprima drugačiju boju, mislim naročito ovaj patlidžan. Da, jeste. Krompir isto čini mi se. Krompir posebno. Za neka slatka jela znam da se trebaju limunovim sokom preliti pa da one ne gube, međutim kod povrća to nije slučaj, tako da svakako će da dobije lijepu rumenu boju kad se sve to ispeca. Svakako hoće. I onako da li preko možda slučajno ide pavlaka, kajmak, da li ide nešto preko? Po želji. Po želji, može. Dobro, osjetila sam da to tako može. Po želji može, naravno, povrće može. Gurman koji onako otprilike osjeti šta bi mu godilo usto, a nema veze što nema veze s vezom, jel kako bi to trebalo zapravo i kako se zapravo pravi. Šta fali tu? Gurman, ali stvarno mnogi vole i stave kajmak. Recimo ja ne stavljam, ali ko voli može da se stavi. Neće pogriješiti. Neka salatica koja bi možda uz ovo jelo odgovarala. Pa ja ne praktikujem samo povrće. Da, s obzirom da je povrće, da. Tako, ne praktikujem nikakvu salatu, a i to isto kažem po želji, pa ako neko voli. Možda domaći hljeb svakako bi mogao. Obavezno, to bi bilo po najbolje. Evo, skoro smo pri kraju, pa ćemo onda ovaj paradajz da pokrijemo, zalićemo vodom i odnijeti na pečenje. Jeste li vi nekoga, učite li vi nekoga da sprema jela? Evo, vi ste učili se od vaše majke, da li vi nekoga učite? Ja imam 3 kćerke, 2 su već udate i nikad nisam previše insistirala da samo ako su imale želju i volju i kuhaju sve, ona najmlađa najmanje, moram priznati, još ide u školu. Samo ono ako izrazi želju pokažem, a ove starije možda neka bolja jela i napravi nego ja. Odlično. Ali na vas su, što se toga tiče. Meni je rekao ovako, jedna ptičica me rešapnula da vaše jelo nijedno ne može da ispadne loše. Kaže, svako koji su probali, a probali su mnogo, svako joj kaže uspio, ne znam u čemu je sad tajna. Pa ne znam, hvala im, ne znam, valjda s ljubavlju kad se nešto pravi. I toliko ste tome predani, toliko se trudite i baš onako svaka čast. Sad ćemo da poklopimo ovaj naš paradajz. Sada ga znači poklopimo. Tako je. I zalićemo sa jednom šoljom vode. Znači ne previše da nam jeste. Eto, otprilike toliko jer će povrće malo i samo da otpusti vodu. Hoćemo li poklopiti? Hoćemo malo folijom, nekih možda 20 do 25 minuta i na kraju ćemo nekih 10-15 minuta otkriti da nam to porumeni. Super, eto sad je za pečnicu spremno. Sad nosimo na pečenje. Može. Dolma je spremna. Sada treba da se prekrije, ali tako? Tako, prekrit ćemo malo folijom, kao što sam rekla, nekih 20 do 25 minuta. Sad ćemo otkriti da nam tu svetlina dobije jednu lijepu rumenu boju. I da bude samo tako. Ja se nadam da će biti, evo redno smo uključili, znači tek. Znači nije vrelo, nego teta. Nije zbog ove naprostane, ima da njoj ne smeta, ali ja tako praktikujem. I nekih možda 15 minuta na 250. Dobro. I kad prokuha, ja ću smanjiti na 200 do 180 zavisni sve od peći i do kraja ćemo tako reći. Odlično. A mi ćemo sada ići malo odmoriti. Može. Naravno, može. Evo, šarena dolma nam je gotova, vrijeme je za završku, je li tako? Šta ide se ulje? Evo, ulje, brašno, crvena paprika i malo vegete, jer ću ja doliti vodu pa će nam trebati malo vegete. Evo ovako. Sad smo malo zagrijali već ulje. Pa ćemo onda dodati brašno. Dodat ćemo brašno, 2 pune kašike. I miješati da nam to malo porumeni. Da. Dobije onu blagu boju rumenka sloni da ne zagori. Ne smije zagoriti, onda neće lijepo mirisati. Treba blago da porumeni. Dodat ćemo, ja ovo zapržim, može se sad poslušiti ovako kako jeste, staviti kajma, kako pričala sam već o tom. Ali ja evo volim i moji vode isto ovo. Sa zapiškom. Da, ona nekako poseban, onaj šmek čini se na kraju. I ovako ranije nisu imale naše nane, oni kao gotovi fant, začini, svakojake, napraviš zapišku i to je to. I u grah isto. Ja svakako ne koristim taj gotovi fant, volim više ovako, tako da uvijek. Bolje jeste. Malo je i zdravije i... Ne kažem da ne treba, neko ko voli onaj slobodno može da koristi, ali ja ne koristim. Evo, ono je već počelo lagano da dobro pomenu. Ovo još malo. Od prilike minutica, dvije, tako, potrebni. Ali baš onako cijelo vrijeme da se miješa. Da ne bi zagorilo. Jer brzo hoće ono zarumeni i odmah i zagori. Tako je. Zato miješamo non stop, jer se to ne dogodilo. O zapršti ponešto iznam, pa onako mogu da komentarišim za razliku od dolme, za razliku od ostalih nekih. Ovo što sam mi dosta spremala i koliko ja vidim vi znate sve. Aha, pa kao, dobro, ako je tako izgledalo, dobro je, drago mi je. Evo sad ćemo dodati. Crvena paprika, dvije kašice. Onu finu boju će da da. Tako je, i miris, i boju, i ukus, sve. E, sad ovdje ima, tako je, malo vode. Ili potrebno da isključim maringu? Možete isključiti, treba će mi samo još malo da... Ali to svakako ostaće, čini mi se vrela. Vrela je negdje. Dodat ćemo malo, tako je, pošto smo dodali vodu da nam sad ne bi bilo neslano. Dodat ćemo. Prvo ćemo sad izvaditi dolmu iz rirnik, pa ćemo onda pomaknuti. Pečeno jeste, lijepo, fino izgleda. Sad ćemo da vidimo. Izgleda slasno. Evo da vidimo. Možemo ovo da vratimo da nam prokuha i onda ćemo zaliti dolmu. Ne mora skroz ni prokuhat, kad je prelijem preko dolme vratit ćemo još malo u rirnu da se to sve fino sjedini i bit će dovoljno. Odlično. Možda je čak i bolje da se istrisi malo prije, jer kako sve toplije bude, onda je dole sve gušća i teško će se ravnomjerno rasporediti ova. Tako da će ako sad odmah istrisi i onda će se ujediniti u šporet. To, isključit ćemo ringu i vratite da sve prokuha još neke 2-3 minute, bit će dovoljno. Evo ja ću vam otvoriti ringu da i ne dan gubite. Može, hvala. Koliko minuta? Ma 2-3 minute, ne treba puno. Samo da prokuha, da se to sasjedini i gotovo. I to je to. Možemo degustirati. Odlično. Tome se radujem baš. Korica gotova i šarena dolma. Evo je gotova. Izgleda, znači, fenomenalno. Ja čak ovo ne moram ni da probam da bih mogla da dam ocjenu, zaista. I kako ovako dobila na gustini? Pa eto, malo sad i zaprška igra ulogu. Naravno. I povrće je nadošlo, riža je nadošla. Riža je nadošla, nije povrće. Da, povrće je taman kuhano. Znači, ovo bi bila šarena dolma. To je šarena dolma. Koristili smo razno povrće. Šta je sve išlo? Evo, da mi napomeniš. Stavili smo paprike, patličan, paradajz, tikvice, pola kilograma faširanog mesa, 150 grama riže, začini i to je to. To bi bilo to. I samo je to da imate onako spretne ruke, da bi ovo sve ovako pripremila, da ovako izgleda, a ne Bože ti sačuvaj se kloni, ali ovo je odlično, zaista fenomenalno. Hvala. Ja ne sumnjam da je isti takav okus, fenomenalan. Adila, svaka čast. Šta da kažem? Pa ne kažu džaba, njun jedno jelo još nije, nema da nije uspjelo. E pa probat ćemo pa ćemo da vidimo. Pa ne sumnjam zaista. A evo i naši gledalci, nadam se da će jeli pripremiti isto tako šarenu dolmu, možda pomoću ovog recepta, Adilinog recepta i pokušati i probati jeli ovo izvrsno jelo. Evo, taman i možda prilika da ga pripremi za Ramazan. Tako je. Bilo bi dobro imati ovakvu jednu, bilo bi dobro da se nađe na sofri, jer i povrće i sito je i dobro i eto. Svakako zdravo. Prilika da se proba sad u Ramazanu. Da, i da se podijeli sa najmilijima, najbližnjima i eto, da se uživa u njemu. Tako je. Dragi naši gledalci, hvala vam na pažnji, nadam se da vam se dopala i ova priča koju smo imali i vodili uz pripremu ovog obroka. Sa mnom ne može drugačije, ništa onako drugačije nego onako tako, ja sam sva u tom pazunu, Adili nije smetalo, nadam se sa mnom. Ne, naravno, činila mi je zadovoljstva. E, baš mi je drago. I išlo je tako dobro i Super. Išlo je glatko i to se super, i vi ste isto super. I ja sam naučila, vjerovatno, ostaće ovo, jel, u pamćenju, naučila da i ja pripremim šarenu dolmu. Ja vjerujem da jesam, s obzirom da ste onako sve natenane, lagano, sve mi objasnili, šta mi nije bilo jasno, ja pitam opet, je li ovako odjela, ona kaže, jeste, jeste, dobro ti je. Ako je tako, baš mi je drago. Jeste, tako je. Hvala vam još jedan put. Hvala vama. I hvala vama, dragi naši gledalci, na pažnji. Svakako, ostanite uz program televizije Tatabrada i pratite nas i pronađite na YouTube-u Tatabrada TV.